U Zagrebu se održava jedinstveni sajam u nautici koji okuplja najveće čarter tvrtke, agencije, brodogradilišta i dobavljača u industriji. U vrijeme dok se vode polemike koja je budućnost brodogradnje i u kojem smjeru krenuti, nude se zanimljiva rješenja, a potencijalni partneri poslove pokušavaju dogovoriti na licu mjesta. Sajam nautike na kojem brodove možete pronaći samo u obliku makete. Ovdje se poslovi sklapaju u četiri oka. Ne, nije boat show. Ima sve što boat show ima osim brodova i posjetitelja. Znači, 400 tvrtki iz cijelog svijeta, čarteri, agenti, brodograditelji se registriraju da bi se našli jednom godišnje, vidjeli šta se radi, šta treba raditi, što treba promijeniti, prilagoditi strategije, dogovoriti nove poslove za sljedeću sezonu. Izlagači dolaze iz 42 države, a predstavljaju flote od preko 10.000 plovila. Tu su i najveći brodograditelji čarter jahti. Yes, we are already doing some business here. Već sklapamo poslove ovdje, zato smo ovdje i želimo izraziti podršku čarterima s kojima već radimo i također došli smo predstaviti nove proizvode kao uvertiru u modele koje ćemo predstaviti iduće godine, ali i sugerirati čarterima kako bolje planirati svoja ulaganja. Hrvatska je jedna od najrazvijenijih i najnaprednijih čarter destinacija na svijetu, a iz vodeće hrvatske čarter tvrtke poručuju kako još itekako ima prostora za poboljšavanje infrastrukture. Širenje čartera će se sigurno usporavati ako se ne budu otvarale nove marine. Trebalo bi poraditi, ali opet možda ne na istim lokacijama gdje su već. Tu je već dosta napućeno i kasnije što se tiče destinacija kad plovila počnu izlaziti iz tih marina, tako da recimo od Splita južnije, od Splita do Dubrovnika nema neke konkretne marine ni destinacije. Udruženje i sklapanje poslova ovaj sajam donio je Zagrebu i preko 3000 ostvarenih noćenja. Mirna Brekalo, N1, Zagreb.